A drugi ljudi misle
They don't say they're not on the line. Niko od nas ne zna kako bismo se zapravo trebali ponašati. Kako li koristi pretvariti naše tajno sklonište u tajno sklonište u tištinost. Moramo li misliti o svim onim ljudima u svakom trenutku? I ako se nasmiju, trebali li prestrašeno prestati i zastiditi se? Ili moram cijeli dan plakati? Ne. To ne mogu. Vidim nas ostvarom u tajnom skloništu, kao komadić plavog neba, okružen teškim crnim oblacima. Ova mrlja na kojoj stojimo još je sigurna, no oblaci se sve više približavaju. Krug koji nas dijeli do opasnosti sve je uži. Sad smo toliko okruženi tamo da se međusobno sudaramo, ocjenički tražići naša briga. Sada mogu samo plakati i preklinjati. O, neka se crni krug otvori i propusti nam put. Kazna po smrti. Pakao, nebo,
puno njih ne može prihvatiti, no vjera, bilo koja, podržava čovjeka na pravom putu. Ako bi bilo lijepo kad bi se ljudi svaki večer prije nego usmo, pokušali prisjetiti što je nekako u našem bilo dobro, a što loše. Tako bi i ne bi nječući svakoga dana opravdali svoje postupke, a vremenom se može puno toga postići. Svatko od nas to može učiniti, ništa ne košta, a pomoglo bi puno. Jer, koji ne znaju, moraju naučiti spoznati. Mirna savjest čini čovjeka jačim. Jedno najveće dobrodenje. Jedno najveće dobrodenje. Mladost. Koju sam ne znam jednost mladost. Ovo sam izrazu pročitala i po knjigu. Je li onda istina da je odraslima mnogo teže nego li nama mladima? Ne. Nikako. Nama mladima mnogo je teže održati klop od nogama i steći svoje stajalište u vremenu kada su svi dalje razmrskani i uništeni. Kada ljudi pokažu svoju najgoru stranu i ne znaju trebaju li vjerovati u istinu, pravdu i Boga. Čudno je što nisam zaboravila sve svoje ideale, čini se tako ne ostvariti i besni sebi. Ipak, još uvijek vjerujem u njih. Jer ja još uvijek vjerujem u dobrotu ljudi. Ne mogu podnijeti ljude. Kada se svi jednostavno ne mogu, jer smrt, ne mogu graditi ja svoje nade u smrti, bijedi i pometnji. Vidim kako se svijet neprestano pretvara u pustinju. Čujem kako se grmljavina približava sve bliže i bliže nama. Uništiti će nas. Ja mogu osjetiti patnju milijuna. Ali ipak, pogledam u nebo, vjerujem da će se sve ovo osjećati. Da će se ova strahota okončati i da će napokon ponovno doći mir i spokoj. U međuvremenu, nastavit ću vjerovati u svoje ideale, jer možda će doći vrijeme kada ću ih ja moći ponovno ostvariti. Najbolji lijek za sve one koji su uplašeni, usamljeni ili nesretni je za izaći van, nekamo kamo mogu biti sami, s nebom, prirodom i Bogom. Jer to je onaj trenutak kada čovjek spoznaje da je sve onako kako bi trebalo biti. I da Bog želi da ljudi budu sretni usred jednostavne ljepote prirode. Dokle god je tako, a znam da će uvijek biti tako, Biti će utjehe za svaku tugu, na kakve okolnosti bile. I možda za neko vrijeme moći ću podijeliti ovaj božanstveni osjećaj s nekim tko osjeća baš poput mene. Žao mi je, ali ja ne želim biti vlada. Ne želim vladati ili osvajati. Želim bih pomoći svima ako mogu. Ljudi smo, a oni se žele međusobno pomagati.
Želimo tebi sreću, a ne patnju. Ne želimo se mrziti. Na svijetu ima mjesta za sve nas. Možemo živjeti slobodno i lijepo. Ali promašili smo ih. Pohlepa je zatrovala naše duše. Odala nas u patnju i krvoproliće. Razvili smo brzinu, ali smo se zaforili u sebe. Razmišljamo previše, a osjećamo premalo. Više tehnologije nam je potrebna humanost. Više od inteligencije nam je potrebna velikodušnost i dobrota. Bez tih kvaliteta život će biti nasilje, a mi ćemo biti izgubljeni. Tehnologija nas je zbližila, ali prava priroda tih pronalaska vapi za dobrotom u čovjeku, vapi za općim bratstvom i jedinstvom duha. Onima koji me čuju kažem, ne očajavajte. Nesreća koja nam se događa, dolazi iz pohlepe i gorčine čovjeka koji se boji ljudskog napretka. Mržnja prolazi, diktatori umiru, a vlast oduzeta ljudi bit će vraćena ljudima. Ljudi, nemojte se pred tom neprirodnom čovjeku, čovjeku sa strojnim mozgom i strojnim srcem. Vi niste strojevi, vi niste životinje, vi ste ljudi. S ljubavlju i humanošću u svojim srcima vi ne mrzite. Samo nevoljeni mrze, samo nevoljeni i neprirodni. Vi ljudi, vi imate možda stvoriti sreću. Vi ljudi imate možda stvoriti lijep i slobodan život, da živom pretvorite divnu avanturu. Iskoristimo ovu moć. Ujedinimo se. Borimo se za nov svijet, za slobodan svijet. Uklonimo nacionalne barijere, mržnju, pohlepu i netoleranciju. Borimo se za slobodan svijet, čije znanosti i napredak koji će svima donijeti sreću. Ljudi, u ime ljubavi, ujedinimo se!